Činjenica je da mnogi ljudi istinu ne shvaćaju kao jedan od postulata svoga života, kao jednu od temeljnih vrijednosti koju vrijedi doseći, za koju vrijedi živjeti, u kojoj se valja naći. Većina ljudi doživljava istinu kao nešto prilagodljivo sebi. Imaju takozvanu situacijsku istinu, onako kako njima odgovara. Pa recimo jedan primjer, kad je nedavno jedna poznata osoba doživjela spontani pobačaj, velik broj ljudi su izrazili empatiju prema toj osobi, izražavali su sućut, žaljenje zbog toga što ta žena neće roditi svoje željeno dijete. Zanimljivo je kad u isto vrijeme neka osoba ne želi svoje dijete, kad ga odstrani iz svoje utrobe, onda kao da to nije dijete. Znači u jednom trenutku je, a u drugom trenutku, ovisno o situaciji, nije dijete. Znači samo ovisno o želji neke osobe, je li tako? Kad bi istina bila takva, onda ona ne bi bila istina. Istina je jedna, istina je čista, istina je posve jasna. Znači ne možemo je prilagođavati koliko se god to nama sviđalo ili ne. Mi se prilagođavamo istini, a ne istina nama. Kad je Isus stajao pred Poncijem Pilatom, ovaj ga pita što je istina, Poncije Pilat Isusa, i ne sluti da je istina upravo pred njim, da je istina sama osoba Isusa Krista, da je onaj koji slijedi Isusa Krista, njegov nauk, njegov život, da živi u istini. Ta istina nije na prodaju. Ta istina često traži križ od čovjeka. Ta istina je ujedno i put, ujedno i život. Onaj koji želi prilagođavati istinu sebi, pitanje je koliko uopće živi. Takve ljude nazivamo oportunistima. Pokušava izvući iz određene situacije ono najbolje za sebe. Spreman je za to žrtvovati istinu. Žrtvovati mnogo toga da bi zadržao određeni položaj, da bi zadržao određeni standard života. Zamislite koliko je tužno živjeti cijeli život u nekakvoj laži. Jer laž stalno moraš braniti. Stalno se moraš zauzimati za nju da bi opravdao sebe, svoju poziciju, svoje bližnje, a ispadaš nerazuman kad je počneš braniti, jer ispadneš smiješan, barem u očima onih ljudi koji promišljaju o životu, koji traže nešto više od života, jer zato smo mi ljudi stvoreni. Imamo duh i nismo tek obična prolazna bića, jer da nema onu stranu života, da nema tih postulata u meni koji su usađeni u mene, u moje biće, u moju savjest, u moj duh, onda bi sve to bilo razumljivo. Ovako, evo, ostaje mi samo promišljati o svemu tome, čuditi se zašto su ljudi takvi, zašto žive na jednoj nižoj razini svoga opstojanja, zašto se ne usude biti ljudi, jer onaj koji gazi istinu, gazi samoga sebe i, ovo je moj dodatak, gazi Gospodina u sebi.